Dragi vojskovođo, predajem ti stav vojskovođski, predajući ga, izrazujem ti najveću hvalu u ime moje, u ime cijeloga hrvatskoga naroda i u ime moje vlade. Poglavniče, zaklinjem se Bogu svemogućemu i tebi pred cijelim hrvatskim narodom da ću ovaj znamen vojskovođe nositi u časti do zadnjeg daha, do zadnje kapljice krvi. Ova znamen vojskovođe predati ću u časti u ruke moga nasljednika. A od vojskovođe do vojskovođe na vjekove dok Hrvatska traje. Dočasnici i časnici, nakon 8 vjekova imate danas sreću i čast da stojite pred vrhovnim zapovjednikom Hrvatske vojske, rasnim i čistim Hrvatom. Danas će položiti zakletvu naši prvi časnici u nezavisnoj Hrvatskoj državi. 30 pokoljenja čekali su na ovaj čas. Oni su radili, oni se borili, oni su stradali, oni su sa nadom i vjerom uglaplegli da će ovaj dan koga doživljujemo doći. Maršići pred zastavama naših pređa položite vi zakletvu domu, rodu i najvećem sinu od kada Hrvatska postoji, našem velikom poglavniku. Pod ovim zastavama stupali su vaši pređi, borili se, pronijeli slavu hrvatskog junaštva na svim ratištima Europe. I polažete zakletvu pred očima savezničkih vojska koje su došle ovo da vašu slavu uzveličaju. Hrvatska vojska dobiva nov polet i pobudu. Vojnici poglavnika Ante Pavelića kunu se danas da će braniti ostvareni ideal Ante Starčevića, nezavisnu državu Hrvatsku.